Jedna od najizraženijih potreba muškaraca u romantičnim odnosima je želja za priznanjem žene. Ta preferencija ovjekovječena je kroz razne priče, bajke i legende u liku hrabrog junaka koji spašava djevu iz nevolje, tako dokazujući svoju snagu, vještinu i sposobnost i zaslužujući njezinu ljubav. I svi znamo kako završavaju te priče. Tako da su svi živjeli sretno i dugo do kraja svojih života. Da, možda u bajkama i pričama. U stvarnosti ipak priča ima skroz drukčiji kraj. Ostanite sa mnom i saznajte u nastavku što je to sindrom spasitelja, odnosno princa na bijelom konju i kako to ponašanje uništava vaše odnose. Nikša ovdje je sa portala Proizvodnja pristanka. Ako ste prvi put ovdje, pretplatite se na naš kanal i pogledajte linkove u opisu videa. A sada se vratimo današnjoj temi. Sindrom princa na bijelom konju je uvjerenje i ponašanje koje je prisutno u velikom broju muškaraca danas, iako nije isključivo samo za njih. I žene se znaju ponašati na takav način, tražeći mangupe, emocionalno nedostupne i problematične likove koje misle da mogu promijeniti. Ali ipak mislim da je puno prisutnije među muškarcima jer je takav način ponašanja kroz popularnu kulturu 20. i 21. stoljeća predstavljen kao ideal pravog muškarca. To ponašanje karakterizira izrazita želja da pomognemo osobi koja je u nevolji, bez da je naša pomoć tražena ili željena. Pod pretpostavkom da ćemo biti nagrađeni za svoje nesebično davanje i žrtvu ako ispadnemo heroj u očima te osobe. I da će ona nam biti vječito zahvalna i nagradi nas svojom ljubavlju i pažnjom i isto učiniti za nas kad nama bude potreba. Ovakav način ponašanja tipičan je za glavnog glumca u modernim američkim filmovima i serijama, gdje on neki dobričina, štreber, gubitnik ili čudak koji je zaljubljen u najljepšu i najpopularniju djevojku u školi ili susjedstvu. I naravno, ona ga ne doživljava, ona je i sama često problematična ili je iz problematične obitelji ili je u nekom toksičnom odnosu s nekim nasilnim momkom i stalno upada u neke neprilike i nevolje iz koje ovaj momak izbavlja iako ona to ne želi. I na kraju film ili serija završava da ona ipak shvati da je on pravi muškarac za nju, promijeni se i sve završava happy endingom gdje su oni zajedno i sretni. Da, u filmovima i serijama. U stvarnosti, ako ste dobar momak i glumite princa na bijelom konju, u vaš život ćete privući emocionalno nestabilne i problematične žene koje će vas prvo iskoristiti, zatim povrijediti i na kraju odbaciti. A vi što se budete više trudili ispasti pravi muškarac, heroj, spasitelj u svojim i njezinim očima, to će ona sve više bježati od vas i osjećati veliki prezir prema vama. Jer je vi zapravo pokušavate spasiti od nje same. To što će vam ona reći da želi vašu pomoć i da se želi promijeniti, a vidite da ništa ne radi u vezi toga, to ne znači da vi trebate tamo trčati da je pokušate spasiti. Jer ulazeći u takve odnose, sve što ćete dobiti je puno problema, drame, patnje i boli. Jer povrijeđene osobe znaju raditi jednu stvar najbolje, povrijeđivati druge ljude. I takav odnos funkcionirati će samo i sve dok vi, kao vjerni sluga i vitez, ispunjavate sve zahtjeve i prohtjeve svoje princeze. A samo jednom kada odlučite se zauzeti za sebe ili ne ispunite njezine očekivanje, vidjet ćete kako će odmah krenuti drame, ucjene i manipulacije. Vrlo često takve osobe zauzet će ulogu žrtve i reći vam nešto kao: eto, znao sam da si kao svi drugi, svi me na kraju ostave i iznevjere. Ili će vam reći nešto kao: da me stvarno voliš i da ti je stalo, ne bi nikad se tako ponio ili to rekao. Što god bilo, ako imate tendenciju da tražite i privlačite emocionalno nestabilne, oštećene i problematične ljude, savjetujem vam da prestanete to raditi i ulaziti u takve odnose. Jer u takvom odnosu nikad nećete pronaći ni sreću, ni ljubav, ni dobiti nagradu za svoje odricanje i trud. Koliko god budete davali, nikad neće biti dovoljno. Jer ljubav nije dovoljna da spasi i promijeni osobu koja ne želi promijeniti i spasiti samoga sebe. Shvatite to. I prestanite gubiti svoje vrijeme i život tražeći ljude koje treba popravljati, već radite na sebi i pronađite osobe koje ne treba spašavati i osobe koje će u vaš život donijeti mir i radost. Toliko od mene u ovom videu. Ako vam je bio koristan, pritisnite like i podijelite ga s vašim prijateljima. A ako želite naučiti kako postaviti zdrave granice i izbjeći emocionalne manipulatore i vampire u vlastitim odnosima i životu,
Kontaktirajte me putem linka u opisu videa i dogovorite termin za besplatno savjetovanje. Do nekog sljedećega puta, čuvajte sebe i druge. Vidimo se.